Poput pravih slavljenika, rukometaši zameta dijelili su pozivnice za proslavu rođendana. Karte za utakmice razveselile su mnoge. Evo imaš jednu nagradu, dobio si da. U subotu utakmica 60 godina kluba je. Prezadovoljna sam i presretna i doći ću na utakmicu. Dobili smo karte za utakmicu u subotu. Jer će biti najbolji rukometaš ikada tamo. Jeste zadovoljni s kartom? Itekako, prezadovoljni. Zadovoljni će biti svi koji dođu u subotu, vjeruju u klubu, jer će rukometni klub Zamet pokušati pokazati sve što ima i je. Od onih najmlađih preko kadeta, seniora, pa sve do veterana, brojnih ljudi koji su prošli kroz klub i koji su ostavili dio sebe u klubu i sigurno da jesu zaslužni za ono što rukometni klub danas Zamet jeste. Mislim da će biti jedna lijepa prilika da se svi ti dečki koji su od početka i ovi koji su bili sada se okupe na jednom mjestu i da se podružimo i ispričamo, jer jako dugo vremena nije se okupilo tako velik broj igrača na jednom mjestu. U Zelcu i Hrvatinu biti će to posljednja utakmica u dresu Zameta. Sigurno da ću pamtiti samo lijepe stvari, tako da iz cijele karijere nešto specifično sad ne mogu reći, ali evo ga, stvarno kad gledam unazad, gledam sa ponosom i srećom na sve godine provedene u rukometu. Šesti polje, glavna utakmica, Mile, Teo i prijatelji, znači, a vidit ćeš, uglavnom bit će ti, ne znam, Džomba, Suli, Stevanović i ta sva ekipa. Dečki treniraju, spremni su, očekuju jaku utakmicu protiv vrhunskih riječkih rukometaša, Mateovih i Milanovih prijatelja. Subotnja rukometna fešta na Zametu počinje u 15 sati. U prve tri utakmice za igrače mlade nade kluba, a od 17.30 slijedi prava poslastica za sve ljubitelje rukometa. Prvo veterani, a zatim All Stars prijatelji Mateja i Milana, među kojima će se naći brojna poznata rukometna imena. Prihod od prodaje ulaznica biti će doniran Društvu za dječju kirurgiju Kantrida.